Pozdrav, ja sam Islan Inspektor i u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Volkswagen Tiguan iz 2021. godine sa 81.000 pređenih kilometara. Vozilo dolazi opremljeno 3.0 dizelskim motorom, te od važnije opreme na vozilu možemo izdvojiti prednja LED svjetla, prednje parkirne senzore te radar za adaptivni tempomat. Evo, imamo sitnija oštećenja po prednjem braniku. Vozilo dolazi na aluminijskim 18-inčnim felgama sa zimskim gumama. U dobrom je stanju. Stražna stakla su tonirana. Imamo krovne nosače. Također ovdje jednu grebotinu. Straga. Možemo izdvojiti stražnja LED svjetla. Stražnje parkirne senzore. Evo, vozilo s lijeve strane, također u dobrom stanju, evo, tek sitni trag, jedan na kvaki, i imamo ovdje jedan manji. Vozilo smo provjerili sa mjeračem za debljinu laka, te smo ustanovili da je vozilo u prvom laku. Unutrašnjost izvedena u tkanini, naslon je također podesio, u solidnom stanju. Sva četiri podizača su na struju, retrovizor, elektropodesivi i sklopivi. Vozačevo i suvozačevo sjedalo podesivo po visini. Bočnice kao nove, imamo naslon za ruku. Vozilo ćemo upaliti. Vozilo uredno radi. 6 cilindara. Nema nikakvih grešaka na instrument ploči, te od važnije opreme možemo izdvojiti kožni multifunkcionalni volan s adaptivnim tempomatom. Imamo i GPS navigaciju s dodirnim zaslonom, dvozonski automatski klima uređaj, grijanje prednjih sjedala, USB-C priključak, naravno automatski mjenjač. Ovdje imamo odabire modova rada vozila. Vozilo smo također provjerili s našim dijagnostičkim uređajem, te smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Izvrstan premium terenac iz Volkswagena. Pouzdani motori, visoka pozicija sjedenja, dobar na terenu, auto za preporuku. Ovaj automobil možete rezervirati na Neostarovoj platformi, na njega vam nudimo 12 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati i putem leasinga. Očekujem vas na probnoj vožnji da vam pokažemo ovo vozilo. Hvala vam i lijep pozdrav!